Zašto je važno odvajati otpad? Pa da ne bi zagadili zemlju i da imamo pitku vodu. Koliko vas kod kuće već odvaja otpad? A jel vi znate kako izgleda na Marišćini to smetlište? Da, ko planina izgleda. Samo ko planine. Ne, Marišćina užasno smrdi. Čak i djeca znaju da na Marišćini postoji problem. Županijski centar gospodarenja otpadom iznad Rijeke proteklih mjeseci izazivao je veliki revolt građana. Blokirali su prolaz kamionima, danima i noćima prosvjedovali. Ljeto je bilo problematično zbog vrlo visokih temperatura i tada postojećeg načina zbrinjavanja otpada, takozvanim baliranjem, odnosno još veći problem je bilo privremeno skladištenje tog baliranog otpada na jednom platovu koji se nalazio unutar ove građevine. To je ono što je izazvalo stvaranje neugodnih mirisa u izrazito velikim količinama i što je znatno narušilo kvalitetu življenja lokalnog stanovništva. Iz ove izjave dalo bi se zaključiti da je problem s odlagalištem prošlost. Ovu planinu, kako kažu djeca, na koju se dnevno doveze novih 150 tona smeća, nadležni nazivaju najmodernijim odlagalištem u Hrvatskoj. Ovdje se samo odlaže smeće u rupe, ništa još nije napravljeno i kako bi se projekat mogao prenamijeniti. Ovdje vam je i ruža vjetrova takva i strujanje zraka da bi ovo više pogodovalo lječilišnim, sportskim, turističkim sadržajima. Riječina vam je od ovuda 2,5 km izvor, a tu vam je 1,5 km Kukuljani, buduća vrlo važna strateška akumulacija pitke vode za grad Rijeku i okolicu. Znači, blizu takvih strateških vodoopskrbnih područja graditi smetlišta mogu samo suludi i loši ljudi. Građani udruženi u krizni ekostožer nisu niti nerazumni niti neupućeni, već ljuti i na to imaju potpuno pravo. Naime, ne samo da je otpad suludo trpati na hrpu kojoj nema kraja, već je i potpuno u suprotnosti s onim što nalažu europske direktive. Vratili smo se onih 50 godina unazad i smo i bili na Viševcu. Znači ista stvar se dešava, ne razdvajamo ništa, proizvodimo ogromne količine smeća koje će opet ostati u nasljeđe nekom drugom. Ne samo da se bune protiv ovog modela, nego su predložili konkretno bolje rješenje. Recikliranje i maksimalno smanjivanje količine smeća odvajanjem kod kuće, takozvanom primarnom selekcijom. Do sada su govorili da ovo za što se mi zalažemo, da to zapravo ne drži vodu. Da to kad se napravi tehnička, tehnološka, ekonomska analiza, da će pokazati da to ne drži vodu. Mi sad imamo studiju, studija je dokazala da ovo što mi govorimo već 10 mjeseci je upravo ono što trebamo provesti. Građani su svojom upornošću i pritiscima uspjeli postići da gradska čistoća naruči studiju gospodarenja otpadom na principu odvajanja otpada kod kuće. Staviti praktički na papir, tehnički osmisliti i ekonomski analizirati sustav gospodarenja koji bi počivao na drugim temeljima u odnosu na ovaj koji je sada u praksi i ovaj koji se promovira, odnosno kao državni plan. Osim ekološki prihvatljivije gospodarenja smećem, studija je u konkretnom slučaju Rijeke pokazala i ogromnu financijsku uštedu. Naime, sadašnji projekt na Marišćini u konačnici bi stajao 88,5 milijuna kuna. Ono što predlažu građani, 10 puta je jeftinije. Mi studijom dokazujemo da ako se krene u odvajanje u domaćinstvima, što mora biti veliki naglasak na to. Odvojite u domaćinstvu, odvojite u industriji i vi možete na taj primarni način odvojiti praktički 90% otpada. To je studija dokazala. Ako vi 90% otpada ne morate voziti na Marišćinu, automatski vas se smanjuje, konkretno za Rijeku, to je bilo 63 milijuna kuna mi godišnje uštedimo na taj način što nećemo smeće odvoziti na Marišćinu. I to nije sve. Osim uštede, računica je pokazala i mogućnost zarade. Prikupljeni materijal može se prodati za 13 milijuna kuna godišnje. To što vi sad pričate zvuči idealno i svaki gradonačelnik bi trebao objeručke prihvatiti tu opciju. Naravno, ali pa evo, naša suradnja sa lokalnim vlastima se svodi na to da mi cijelo vrijeme moramo iznositi još neke dodatne činjenice. Ovo do sada im očigledno nije dovoljno. Moramo još neke činjenice iznositi da bi oni prihvatili da to što mi govorimo je isplativo. Mi se stalno pitamo zašto. I mi smo to pitanje pokušali postaviti gradonačelniku Rijeke, no iz njegova ureda nam je rečeno da oni ne znaju ništa o toj studiji, što je dosta neobično, obzirom da je gospodin Obersnel ujedno i predsjednik Skupštine gradske čistoće, iz koje su nam odgovorili da za njih još studija nije formalno gotova, pa
tako ni oni ne bi ništa govorili o tome. Znači, zašto se forsira ovako skupi glomazni županijski centar za gospodarenje otpadom i to ne samo u Rijeci, odnosno Primorsko-goranskoj županiji, nego u čitavoj Hrvatskoj? To smo pitanje pa htjeli postaviti ministru Zmajloviću jer nam se inicijativa iz Rijeke učinila odličnim rješenjem za generalan problem gospodarenja otpadom u Hrvatskoj. No iz njegova ureda su rekli da to nije u njegovoj nadležnosti, već lokalne samouprave. Na lokalnoj razini nitko ne može zaustaviti gradnju županijskih centara za zbrinjavanje otpada kojih je u planu više od 20 u cijeloj zemlji. Izgleda da ne želi ili nema hrabrosti, niti sam ministar. Projekt na Marišćini se primjerice djelomično financira iz europskih fondova, a odnekud će stizati i postrojenja za preradu otpada koja će nam neka Njemačka ili Francuska prodati jer njima više ne treba. Mi ćemo to sve platiti skupo i sve skuplje i skuplje i pritom grcati u smeću. Trebalo bi građanima reći da će oni biti suočeni sa novim troškovima. Mi znamo što treba napraviti. Krenuli smo svi ovdje odvajati u svojim domaćinstvima. Evo mogu dati primjer jednog mladog bračnog para koji jednom mjesečno iznosi smeće. Sve ostalo je koristan otpad. Naravno, javio nam se problem što ćemo dalje sa tim što smo izdvojili. Sami su pronašli tvrtku koja se bavi otkupom sekundarne sirovine, te svaku prvu subotu u mjesecu građani donose prikupljeno na lokalno bočalište. Organizirali su radionice za vrtiće i škole. Sve sami, bez kune pomoći i naknade za trud. Ljudi su vrlo svjesni, ljudi to žele, djeca to razumiju u potpunosti, u stvari ne vide uopće problem. Naučili smo da ne smijemo basati, da ne smijemo raditi smeće. Reciklirat šta znači? Nešto novo. Ono što znaju i mala djeca ne znaju očito ljudi koje za to plaćamo. Ne znaju ili još gore, nije ih briga. I to do te mjere da se zaobilaze čak i europske direktive. Penali će se naravno opet plaćati iz našeg džepa. Dokle to može tako ići? Što vi mislite?